Čast nam je i zadovoljstvo da večeras s nama imamo gosta iz domovine, gospodin Reza Kukanović, novinar i pisac, umjetnik, pjesnik, a možda najpoznatijeg kao preživjelog logoraša i autora knjige Deseta vrata pakla. Ovom prilikom vas pozivamo na promociju njegove knjige Deseta vrata pakla sutra na Nara College u 1 sat, gdje će istovremeno biti više riječi i o dokumentarnom filmu na kojem Reza radi. Ja sam malo viši, pa moram podišati mikrofon. Assalamu alaikum i dobro večer, dragi prijatelji, dragi moji Bosanci i Hercegovci, a Boga mi, dragi moji Sandžakli. Ja sam sa dragim prijateljem Hadžimom Hajdarevićem prije 10-15 dana imao jednu kraću turneju po Sandžaku i Crnoj Gori, tako da smo bili u Sjenici, bili smo u Novom Pazaru, bili smo u Tutinu, u Rožaju, u Plavu, u Gusinju, dole, sve smo obišli. Ja putujem svijetom, obišao sam cijeli svijet, ali nije floskula, nigdje nisam bolje dočekan kao ovdje, vjerujte mi. I hvala vam. Za one koji me ne znaju, ja sam Reza Kukanović, novinar sam i pisac. Napisao sam 10 knjiga. Predgovor je pisao Elie Wiesel, koji kaže: Dante nije bio u pravu. Pakao se ne sad od 9 krugova pakla, već od 10. A taj 10. Ta 10. vrata pakla naći ćete u knjizi Reza Kukanovića. Ja sam zaista ponosan da je jedna takva intelektualna gromada, čovjek od svjetskog imena Elie Wiesel, pisao predgovor za moju knjigu. Elie Wiesel je i sam bio logoraš. Doveden je u Auschwitz sa majkom i sa sestrom. Majka i sestra su mu odmah ubijeni, on je preživio i cijeli život se borio za istinu. Zijetom govorim o onome što se događalo u Bosni i Hercegovini, to naprosto ne smijemo drugi. Ne smijemo dogore djece. Mi smo od njih pozajmili ovaj svijet, a vraćamo ga mnogo loši. Ja sam, moram biti iskren, primijetio putujući, bio sam i hvala vam za sve ono što radite za zajedničku nam domovinu. Ja pomalo, tu ću biti malo možda prepotentan, pomalo radim posao koji trebaju da rade naše političare. Bilo je to davno, tamo, negdje daleko, daleko, daleko u jednoj zemlji zvanoj Bosna. U njoj su živjeli dobri Bošnjani, mirni i spokojni. Pišite o tome, ostavite trajno.